Evo, s nama je ovdje Marko iz Srednja HR. On je upravo održao predavanje o 5 stvari koje smo naučili. U čemu? O pretplati. I šta smo naučili? Pa bila je jedna nulta stvar zapravo, kako zapravo djecu odgajamo da su novine skupe. Znaš ono dječju pjesmicu, ulovi me, kupit ću ti novine, novine su skupe, poljubi me I mi se borimo zapravo s tom djecom koji su sad odrasla, koje očekujemo da plate neku pretplatu, ali oni možda neće tako jednostavno platiti tu pretplatu i zapravo trebamo smisliti neku novu pjesmicu za tu neku djecu i nove generacije koje dolaze. Znači radimo na nove pjesmici. Radimo na novoj pjesmici, copywriteri, dobrodošli ste nam pomoć. I šta smo još naučili? Koji su neki glavni zaključci? Pretplata neće doći samo od sebe, pretplatnici možda nisu ti na koji smo zapravo očekivali da će biti, nego je to neka totalno druga skupina. Nemaju svi ni kartice za online plaćanje i to je isto još jedan problem i onda moramo izdavati ponude, narudžbenice i tako dalje, onda to cijeli proces komplicira i zapravo oko pretplate treba i njegovati kao svaki proizvod, imati stalne kampanje, stalno gledati AB testing, a mi možda nismo baš to radili, nismo to očekivali da će biti toliko teško, zato što imamo generaciju koji su pjevali takve pjesmice kad su bili u vrtiću, moramo se malo više potruditi oko njih.